Ajmo! Neću skretat sad. Daj, ajde. Lopi zvijezdama! Kaj si mi dala ovo? Neka nam je svima sretan Božić! Pazim na rječu! Pazim na jezero! Kako ne, zato imam kapu na glavu. Zvončići zvone cijelu noć i ostaju sjećanju što nikad neće proć. Hej! Zvončići zvone na sobno. A svakne! Zvone na sve nas. Bravo! Sretan Božić! A sad idemo onima zbog kojih smo došli. A sad? Svi moji Boži! Sve Boži! Jednu hajena, rad za nju, jednu malu pitu. I da te, i da ne što za ruku, jer ja slanjam daj. Da me, i da me, držiš što za ruku. A svom osoblju, medicinskom i svom drugom, svim doktorima, sestrama, kuharicama i tetama, čistačicama u bolnicama, želim od srca, a vidite teško je, da im svjetlo Božića blagoslovi njihove ruke. Ali to je već teško, zato što su oni to svojim radom odavno blagoslovili. 3, 4, sad! Sretan Božić! Još jednom! Sretan Božić svakome! Sretan Božić svakome! Božić svima! Da laba ne budem tu, moji svi, moji svi, opostovačke kraju. Pa razmišljali smo kako dovesti ovu radost onima koji ne mogu trenutačno ni podići, koji su evo po bolnicama, i nekako su djeca bila najlogičniji izbor s obzirom da je ovo tvornica Lutaka, kazalište za djecu i mlade. Poslali smo poziv našim prijateljima, suradnicima, glazbenicima, glumcima, scenografima, kostimografima, svima s kojima radimo, i kao što vidite, hrpa ljudi se odazvala, rado došla, pripremili smo mali kratki pjevački program i evo sad smo ovdje u Klaićevo, ići ćemo još i do Zarazne i do Dubrove i pokušati ovaj dan uljepšati i osoblju, ali i korisnicima i ustanovama.